Bog ljudi, dobrodošli još jedan video, ja sam Maja. U današnjem videu pokazat ću vam nekoliko svojih najdražih mirisa sa dominantnom notom vanilije. Inače, vanilija je jedna od mojih najdražih nota i zaista je obožavan, a pogotovo je obožavan nositi tijekom jeseni i zime zbog tog onako ugodnog, slatkog kozi efekta koji pruža. Ne znam, jednostavno mi kao nekakav zagrljaj doslovno kad nosim parfeme sa dominantnom notom vanilije. Ne znam jel znate, ali inače parfemi koji sadrže malo veću koncentraciju vanilije, oni s vremenom tamne, znači ne znači nužno kad je potamnio miris da je parfem pokvaren, samo da je vanilija znači duže odstojala, jer što se miris više koristi, više zraka ulazi u sam parfem, što rezultira da s vremenom tekućina od parfema potamni, odnosno promijeni boju, znači sad se ovisi o nijansama naravno, tako da ima tu čak i mojih nekoliko parfema koji su promijenili boju, no međutim nisu se pokvarili. Tako da se ne pripadnete ako vidite da tekućina možda moga parfema izgleda drugačije nego što vi vidite na slikama na internetu. Pa, mislim, generalno ima dosta parfema na temu vanilije, ali u ovom videu bi voljela izdvojiti isključivo one koji su meni nekako najdraži i koji imaju najbolje, kako bi rekla, imaju najbolje izbalansiranu vaniliju u omjeru sa drugim notama u parfemu. Jedna od mojih najdražih je definitivno od Initia, Absolute Aphrodisiac. Ovo je jedna, kako kažu, animalna vanilija, znači onako pomalo je kao da je pitka, jako, jako cozy, drvenasta, topla, jako je bogata i puna vanilija sa začinima, znači nije onako umjetna, plastična, preslatka. Ovdje je zaista odlična kombinacija svih nota, tako dobro izblendana, i ovo je od svih parfema koje imam u svojoj kolekciji, rekla bi, najunikatnija vanilija koju imam. Ovo je za mene zaista jedna onako drugačija vanilija, ali je toliko savršena, pomalo je onako ozbiljna. Znači, ako bi povezivali vanilju najčešće sa možda nekim girly, onako nježnim tipom mirisa, onda je ovo jedna odrasla, ozbiljna vanilja. Ako imate priliku, svakako isprobajte, ako volite vanilju, svakako isprobajte i dajte mu vremena, jer mislim nije da je odbojan, definitivno nije na prvi miris odbojan, ali nekome možda može biti previše animalan, možda nekome onako može biti previše izazovan i slično, ali kažem, najunikatnija vanilija u mojoj kolekciji i moj apsolutno najdraži miris vanilije iz moje kolekcije. Fantastičan. Sljedeći dizajnerski je Amo od Ferragama. Ovo je jedna voćna i onako pomalo lepršava vanilja s jednom određenom težinom. Ovdje ima Camparija i baš je onako pjenuša, onako je sparkling vanilja, jako, jako lijep. Negdje bi ga možda svrstala najbliže sa Micallefovim Ylang in Gold, kao i sa Damom Biancom, no međutim lakši je, lepršaviji je, baš onako sparkli više. Fantastična vanilja. Kao što možete primijetiti da baš na ovom primjeru odlično koliko je biti tekućina potamnila, no miris je dalje fantastičan, možda čak i malo puniji, ali jedna od zaista divnih vanilija. Izašle su još dvije verzije, i ovo je dvije ili tri verzije ovog parfema. Ovo je prvi, inače samo Amo, i onda su izašle još dvije ili tri verzije, sad se ne mogu točno ni sjetiti. Nakon njega, uglavnom, meni je prva apsolutno najdraža. Kažem, doslovno voćna vanilja koja onako sparkli, pjenušava, onako, kao pomalo da je prozračna, ali ne prozračna u smislu citrusnog parfema, ovo je više, zato što ima tu težinu od vanilije, no međutim ima i te voćne note i taj Campari koji daje na toj jednoj određenoj lakoći i definitivno nije gurmanski miris, baš onako odličan za svaki dan, pogotovo preko jeseni i zime. Tako da zaista odlična vanilija za, kažem, za jesen i za zimu. Pa kad sam već spomenula Damu Biancu i Ylang in Gold, također jedni od mojih favorita, znači oba su, meni su čak poprilično i slični. Poprilično slični u smislu, kako bi rekla, generalno po tipu mirisa, odnosno stavila bi ih u istu kategoriju po stilu mirisa, znači doslovno voćna vanilija. Meni Antišak, to sam već rekla s Ylang in Gold, mi kaže da mirišem po vanilja kiflicama, sva srića, ja sebi tako ne mirišem, ali ovo je zaista jedna onako bogato voćno-cvjetna vanilija, s tim da kada usporedim ova dva, Dama Bianca je voćnija. Ako znate kako miriše Kašmir od Choparda, onda možete otprilike zamisliti kako miriše Ylang in Gold. Ova ima i zlatne čestice u sebi, što daje doslovno jedan poseban touch ovom mirisu, i također je i on potamnio, što je normalno, jer ima vaniliju. Da, nice, Maja, razbi. Dama Bianca još nije potamnila. Dama Bianca je jako cvjetna, baš onako zrelo voće, cvjetna vanilija. Neko bi mi možda mogla biti onako, dosta onako mučno slatka, tako da svakako preporučam da isprobate. Ako bi morala birati između Dame Biance i Lire po pitanju toga koja je, više idem u kategoriju vanilastog mirisa, tu je definitivno Lira, no međutim Dama Bianca zbog tog baš onako zrelog voća nije toliko cozy i topla i onako gurmansko slatka kao što je na primjer Lira od Xerjoffa, od Casamoratija. Ylang in Gold, kako sam rekla, je onako začinska voćna vanilija. Biti već sam ga šprica na nju. Divan je. Također kažem voćnije, no međutim Dama Bianca je definitivno voćnija i definitivno je, ja moram reći, prozračnija zbog veće količine voća. Ovdje bih rekla da je vanilija nekako više izraženija u odnosu na Damu Biancu, ali jedna i druga su zaista predivne vanilije. Obe možete isprobati u Bellodore, znači Bellodore drži oba ova brenda, tako da u Zagrebu, tako da ako ste u prilici, ako niste isprobali, svakako isprobajte. Također možete isprobati kod njih i Van Cleef and Arpels Orchidée Vanille, koji je, kao što možete vidjeti, potrošen i njega isto još uvijek čuvam kao nekakav vada podsjetnik da možda bi trebalo obnoviti bocu, biti još uvijek sam mislim hoću ili neću. Ovo je uz Absolute Aphrodisiac, jedan od mojih apsolutno najdražih mirisa vanilije, ono ikad. Navodno se pričalo da je discounted, ali vidim ga i dalje da ga se ima za kupiti, tako da nemam pojma je li to točno ili nije. Ali probat ću špricniti ovo malo i kao što vidite i on je također potamnio. Da, pitka, začinska vanilija, čak bi rekla da je manje cozy od ove. Kako je predivan. Pitka, začinska, cozy vanilija, baš onako topla za ušuškat se, doslovno mi je ono u glavi, ono, ne znam, dekica, kakao i ono božićni filmovi, takav mi je film u glavi, ono, prekrasan je, ono. Ovo baš ono da se osjećaš nekako, on zaušuška se, da se osjećaš baš ugodno kaj nosiš. Baš jednostavno ima taj jedan umirujući efekat na mene. Slična njemu, koju nemam u kolekciji, misli se da je kupim, je Vanille od Franck Bocleta. Njega bi također htjela uključiti u ovaj video, samo zato što me dosta posjeća na Van Cleef and Arpels Orchid Vanille. Divna začinska vanilija, jako su mi slični ta dva, zato se mislim koji da uključen u kolekciju, ali u svakom slučaju mislim da se ni s drugim se ne može faliti, pogotovo ako volite takav tip vanilje. Znači začinska, ne preslatka, onako umjereno slatka, ali jako, jako cozy i topla i baš ono, kažem, taj feel good osjećaj koji pruža je ono, ne znam, to je nešto neprocjenjivo, ima nešto tako utješno, comforting u tako ti nekim mirisima, a vanilja i sandalovina također, no međutim i vanilja je zaista nota koja meni najčešće pruža tako nešto, jel? Sljedeći, ne možemo bez kurkija, Gentle Fluidity. Ovaj bi također stavila u kategoriju po tipu mirisa, znači nisu isti, no po tipu mirisa zajedno sa Ylang in Gold i kao i sa Damom Biancom. Opet jedna voćna začinska vanilija. No i mene, kako se zove onaj stari miris? Mene ovaj Gentle Fluidity tako vrati, ono, 20 godina unatrag, doslovno, ja mislim, možda 15, između 15 i 20 godina unatrag, kad sam nosila Fendi Fantasiju. Imaju mi toliko ono sličnosti ova dva parfema, možda je tako ostalo u mojoj glavi, ja nemam pojma, ali uglavnom odmah mi je Fendi Fantasija padne na pamet kad probam Gentle Fluidity. Ovo je gold, postoji silver, ovo je zlatna verzija mi je puno bolja od srebrne, inače zlatna i srebrna koja je kao za muške, napravljene su oba parfema sa istim, apsolutno identičnim notama, no međutim, naravno, nije raspored nota, odnosno parfemska piramida nije jednaka u Gentle Fluidity Gold kao u Gentle Fluidity Silver, bez obzira što su napravljeni od istih nota, samo kažem, različita kombinacija i omjer je nota u svakom od tih mirisa. Što je totalno cool kad pogledate i totalno su različiti kad pomirišete, ono doslovno ono, ma nikakve sličnosti, tako da je to ono, nešto, biti je to baš nekako ono, isto nešto posebno, mislim ja kurkija volim stvarno i zaista ideja kao takva je totalno cool i iskustvo kao tako je također onako zaista lijepo. Uglavnom, kažem opet, znači jedna voćna, cozy, sparkly, lagano je sparkly, onako lepršava vanilja i što duže ostaje na koži sve se više i više zagrijava i postaje sve toplija. Krasna interpretacija vanilije sa jako, jako velikom aurom i odličnom trajnošću. Vanilija za svaki dan, nije mi tip vanilije za ušuškat se možda, iako ima taj cozy efekat, ali mi nije, na primjer, s njim feeling kao na primjer sa Absolute Aphrodisiacom koji mi je baš onako više cozy, ovaj više onako je vanilija, jesu malo začini, je malo voće i svega ima, malo je cvjetan, ali on je baš onako dnevni, više čak možda dnevni miris za jesen i za zimu. I zadnji, koji je ujedno i zadnja vanilija, mislim koja je uključena u moju kolekciju ako se ne vara, je Billie Eilish. Radila sam recenziju za ovaj parfem, pa ću vam negdje linkat. Uglavnom, od dizajnerskih iskreno najpovoljnija, pogotovo ako lovite na nekakvim akcijama, manje od 300 kuna je, mislim da ovo 30 ml bočica. Uglavnom, prvo, bočica stvarno precool, to vi kažena, stvarno je cool. I zaista jedna divna kakao vanilija, jako onako cozy. Jako cozy, opet nije onako preslatka, nije preumjetna, taman jednostavno balans svega koliko treba. Odlična je za kombiniranje možda s nekim drugim parfemima. Ne znam, ja sam je sad počela kombinirati sa Yves Saint Laurent Libre Le Parfum, tako da mi je kombinacija ta dva zaista fantastična, ali kažem sa detaljnu recenziju, sad kako bacite pogled na video gdje sam pričala baš o njemu, odlična, zaista odlična vanilja, baš onako za svaki dan, nije preopterećuća, nije da će vas gušiti i nije girly, znači dovoljno je ozbiljna da doslovno može nositi ono za široke mase, bez obzira što je riječ o mladoj curi koju vjerojatno prate isto tako jako mlada djeca, da ne kažem, nije girly miris, nije dječji miris, tako da svakako dajte mu priliku ako niste, ako ste ga zaobilazili upravo zbog imena ili bočice ili nečega, a volite vanilju, dajte priliku, možda vas ugodno i iznenadi. I to je to, dragi moji, za ovaj video. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!